Danas u 31. put obilježavamo dan grada na ovaj datum 15. kolovoza, na blagdan blažene djevice Marije uznesene na nebo. Podsjećam da je partizanska logika 1953. godine prekrstila Široki Brijeg u Višcu. Kao dan opštine se slavio neki drugi datum koji je krvlju nevinih upisan u povijest Širokog Brijega. Ali je ime Široki Brijeg vraćen u 1991. godine i kao dan općine grada određen 15. kolovoza, blagdan Velike Gospe. Dragi sugrađani, dragi gosti, štujući naše povijesne, kulturne, duhovne vrednote, sa osobitom pažnjom štujemo lik blažene djevice Marije, naše nebeske zaštite, koja nas je čuvala, okupljala oko svoga brijega, hranila našu dušu i učušćivala našu vjeru, davala i danas daje identitet našem gradu. Što reći o gradu koji je od varošice se preobrazio u jedan moderan gradić sa dosta dobro razvijenom infrastrukturom, sa razvijenim gospodarstvom koje dalje ima tendenciju razvoja, što doprinosi stvaranju novih radnih mjesta i time uvjeta za bolji život. Isto tako u gradu je da pohvaliti kulturni i sportski život. Stvoreni su uvjeti za jedan dostojan život u Širokom Brijegu, ali ne smijemo biti prezadovoljni, nego stalno raditi, težiti ka još bolje. Jer ma koliko do sadašnjeg dostignuća smatrali vrijednima, najobjektivniju ocjenu će dati naše buduće generacije i buduće vrijeme. Pored zasluga naših gospodarstvenika, entuzijazma ljudi koji nesebično daju sebe za opće dobro, da sve ovo određene zasluge pripadaju i vijećnicima gradskog vijeća, koji svojim odlukama, svojim angažiranjem zdušno rade na boljoj budućnosti našeg grada, sve u želji da život svih nas bude sigurniji, sadržajniji, ugodniji i s vizijom budućnosti koja potiče hrabri i puni optimizmom. Ali najveći doprinos pečat razvoju grada daje izvršna vlast na čelu sa gradonačelnikom Mirom Kraljevićem, gradskom upravom, što je vidljivo kroz izgradnju poslovne infrastrukture, na stvaranju pozitivnog poslovnog ozračja, uz pogodnosti od strane grada za one koji ulažu. Kroz ulaganje u sport, kulturu, obrazovanje, podršku mladima, civilnim udrugama i udrugama proistekli Domovinskog rata. Svoj grad, svoje vrijednosti i sve što imamo trebamo cijeniti i uvijek biti vjerni pozitivnim načelima. Gradimo budućnost ovdje. Posebno apelira na mlade, vas mlade, uzmite život u svoje ruke, protresite ga, uzmite priliku i volite ovo tlo po kojem hodate. Ono je vaše, ono je sveto. Od prošle svečane sjednice gradskog vijeća je održalo 8 sjednica na kojima je razmatrano preko 100 prijedloga inicijativa i donijeli smo velik broj odluka, rješenja, zaključaka i drugih akata kojima smo davali okvir za djelovanje izvršne vlasti i pozitivno utjecali na gospodarski, kulturni i sportski život grada. Ali smo se i kritički osvrtali na svakodnevnicu, posebno kroz izvješće javnih ustanova, javnih poduzeća, škola itd. Rad gradskog vijeća je svih vijećnika učinjen dobrim, konstruktivnim, a posebno ističe aktivnost vijećnika pojedinačno i kroz rad u klubovima vijećnika. Ne nedostaje nam odlučnosti, znanja, stručnosti, sposobnosti, odgovornosti da nastavimo i dalje raditi otvoreno, konstruktivno i pozitivno, u pozitivnom duhu na dobrobit svih u nas. Na kraju ove svečane sjednice se osvijeti najsvečaniji dio, a to je dodjela javnih priznanja, pa koristi priliku i čestitam dobitnici. Ove godine obilježavamo i 30 godina od formiranja HVO-a i ustroja prvih postrojbi, pa će svim postrojbama koje su djelovale pri HVO-u Široki Brijeg biti uručene zahvalnice. Iskrena hvala svim braniteljima. Na kraju zahvaljujem kolegicama i kolega vijećnicima, tajništvu gradskog vijeća, gospodinu gradonačelniku i njegovim službama na dosadašnjoj podnoj suradnji. Zahvalnost pijete svim žrtvama Domovinskog rata, članovima njihovih obitelji.
Hvala svima koji vole ovaj grad, žive sanj, koji su ostavili svijetli trag u povijest ovog grada. Svim gostima veliko hvala i ugodan dan u Širokom Brijegu. Čestitam dan općine Posuše, gospodinu Lančaru, gospodinu Begiću i svim žiteljima Posuše. Hvala vam lijepo.